Mima slavi veliki 30. rođendan. Obilježeno je to slavljeničkim ambijentima s puno balona, konfeta, tortom i kolačima, a sve u predivnim ambijentima koji su usvanuli u najboljem sjaju. Dizajnerske su haljine savršeno zaokružile ovu razigranu veselu priču. Baš mi je drago da snimamo jedan ovako party editorial povodom 30 godina. Tako da ja sam izabrala ovako, ajmo reći isto tako party haljine, nešto onako veselo, šareno, tako da nam se cura super uklopila uz ovaj ambijent, ali i uz tortu, kolače i šampanjac i sve ono što nam je trebalo. Editorijal smo snimili u više živih, slikovitih ambijenata, iza kojih stoji tim vrijednih i uhodanih dizajnera, a vode se s ciljem pružanja pravog osjećaja doma. Mimini su saloni zamišljeni kao prostori u kojima se kupac osjeća kao kod kuće i gdje pronalazi inspiraciju za uređenje svog životnog prostora, a u Miminoj se ponudi posebno ističu kuhinje po mjeri i ugradbeni ormariji kliznih stijena, čiji se asortiman stalno unapređuje. Nakon 30 godina možemo reći da smo sretni sa svime što smo postigli, naravno uz pomoć naših kupaca, koji nas prate sve ove godine i bez kojih naš napredak ne bi bio moguć. Mima danas broji 10 poslovnica diljem Hrvatske: Pula, Poreč, Umag, Rijeka, Kukuljanovo, Zadar, Šibenik, Split, Karlovac i Koprivnica, a u pripremi je i novi web shop. Mima kao jednu od svojih najvećih snaga navodi svoje vjerne kupce koje ovaj brend prepoznaju iz dana u dan. Zadovoljni kupci najveći su poticaj u poslovanju, a prijateljski odnosi i povjerenje ključne su stvari za uspjeh. Pozivamo vas da nas posjetite kroz cijeli 4. mjesec kada slavimo svoj rođendan, te vas očekuju brojne pogodnosti, iznenađenja i pokloni. Veselimo se vašem dolasku. Pozivamo vas da s Mimom proslavite veliki rođendan i pronađete nešto lijepo za svoj dom.